Prava vjera je vjera na koju nas poziva i evanđelje i sam Hristos. Ištite najprije carstvo nebesko, a sve ostalo će vam se dodati. Zna Otac vaš što vama treba, otkriva nam Sin, pozivajući nas opet u to carstvo nebesko, ne ignorišući naše vremene potrebe, ali i ištući od nas jednu sveštenu pažnju, jer ipak se radi o nama i o našem spasenju. Nije on sišao sa nebesa i ovaprotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve kao jedinorodni Sin Božji, od Oca rođen prije svih vjekova, pa kroz ovaproćenje, kroz čudesno, premoćno svjedočenje, a opet sve kroz ljudsku prirodu da je među nama zaista Sin Božji. Onda kroz čudesnu Gecimaniju, Golgotu, krst, smrt, grob, silazak u ad, vaskrsenje pa vaznesenje, te silazak Svetoga Duha na svete apostoli i na crkvu, da bismo mi od njega tražili nešto što nema veze sa